Zelena knjižnica projekt je Društva bibliotekara Istre započet u ožujku 2011. godine. Cilj je bio educirati javnost i širiti svijest o održivom društvu i nužnosti zaštite okoliša, i to kroz portal Zelena knjižnica, projekcije dokumentarnih filmova, stručna predavanja, tribine i promocije knjiga. Mi smo odlučili ove godine prijaviti ovu zelenu knjižnicu na taj natječaj, pripremali smo kandidaturu punih mjesec dana. Bilo je to izazovan posao i zato nas još više veseli da smo ušli među 7 najboljih zelenih knjižnica na svijetu, zajedno primjerice s knjižnicama iz SAD-a, Šri Lanke, Kine, Njemačke, Španjolske i Portugala, i to je zbiljam jedno vrijedno priznanje. A što je to što je vjerojatno povjerenstvo zadivilo? To je prvo ta međuinstitucionalna suradnja. To se vani jako cijeni jer se dijele resursi i to je zaista jedna održiva priča. U Zelenoj knjižnici korisnicima se nudi raznovrsna građa, od časopisa do knjiga. Trenutno je na raspolaganju oko 2000 naslova i to iz prirodoslovnog područja, ali i iz medicine, zdravlja, psihologije, ima nešto i putopisa. Najveći dio fonda ipak čini građa za djecu. Naime, posebnu pažnju smo posvetili djeci, odnosno najmlađim članovima. Za njih je članarina ovdje besplatna. Mogu posuditi slikovnice i dječju knjigu i razgovarati s knjižničarima na zelene teme, kako zaštititi biljni i životinjski svijet, a ono što je već prihvaćeno među roditeljima s malom djecom, to su te naše subotnje radionice i pričaonice u 10 sati. Zajedno knjižničari i djelatnici akvatike provode brojne aktivnosti, nekako sve u želji da zeleno i održivo bude u prvom planu. I strateški plan Gradske knjižnice do 2025. ima također održivost i u poslovanju i u radu sa korisnicima i zelene teme kao broj 1, naš strateški cilj. Svake subote u 10 sati djelatnici akvatike i Gradske knjižnice okupljaju djecu u Zelenoj knjižnici i čitaju im slikovnice. Za ovu subotu priprema se i program povodom Dana planeta Zemlje. Ali evo sada kroz manifestaciju Proljeće u Karlovcu nadopunjavamo taj program, tako da evo ove subote bit će organiziran program povodom Dana planeta Zemlje na Akvarijskom trgu sa brojnim aktivnostima koje u suradnji i sa planinarskim društvom Osmica iz Karlovca radimo kako bismo naučili i privukli najmlađe za boravak u prirodi. Osim toga, slijedi nam idućeg vikenda manifestacija Pristup brdu knjiga, gdje će nam gostovati pisci i pisac Milan Majerović-Stilinović i Slaven Reljić, profesor koji će pričati o medvjedima, odnosno vrsti koju se lako može susresti u našim planinama. Podsjetimo, Zelena knjižnica je prijavljena i na natječaj za Naj-akciju 2023. koji provodi Savez društava Naša djeca Hrvatska. Osvojila je povelju, te tako još jednom pokazala da je uspješna u ostvarivanju svojih ciljeva.